Temeljen na pomorskoj trgovini, ponajprije uvjetovan povoljnim zemljopisnim položajem, tijekom nekoliko stoljeća Dubrovnik je izrastao u najmoćnije gospodarsko središte na istočnoj obali Jadrana. Okružen srednjovjekovnim obrambenim zidinama, koje spadaju u red najvećih i najbolje očuvanih utvrda u Europi, Dubrovnik se od 1979. godine nalazi na popisu svjetske baštine UNESCO. Razaranjem i propašću rimskog grada Epidaura na mjestu današnjeg Cavtata u 7. stoljeću nastao je grad Dubrovnik. Bježeći od Avara i Slavena, preživjeli stanovnici sklonili su se na mali otočić Laus, od kopna podijeljen plitkim kanalom na mjestu današnjeg Straduna. U svrhu obrane grada, stotinama godina sustavno su građene Dubrovačke zidine, jedan od najmonumentalnijih fortifikacijskih spomenika u Europi. Sagrađene tako da okružuju grad, sastavljene su od niza utvrda, kula i bastiona. Tvrđava Svetog Ivana bila je glavna obrana gradske luke. Kao jedan od najstarijih dijelova grada, gradska luka se oblikovala oko kasnoantičkog kaštela u blizini mora. Iz luke se u grad ulazilo kroz vrata mula ili vrata od ribarnice i vrata od ponte. U gradskoj luci dominiraju i 3 luka velikog arsenala sagrađenog krajem 12. stoljeća. Tu je bilo najstarije brodogradilište, te su se i popravljali veliki brodovi. Na istočnoj strani grada nalazi se tvrđava Revelin. Tvrđava je okružena s 3 strane gradskim jarkom, a s 4. morem. Mostovima je bila spojena s gradom, sagrađena u 16. stoljeću kako bi branila ulaz u grad i gradsku luku. Vanjska vrata od ploča naslanjaju se na Revelin, a izgrađena su u 15. stoljeću. Vrata su drvenim pokretnim mostom povezana s dvolučnim kamenim mostom, djelo Paskoja Miličevića, dosta sličnom mostu na Pilama, dijelu istog majstora. Vrata otpila sastoje se od unutrašnjih i vanjskih gradskih vrata. Preko gradskog jarka vodi kameni most, povezan s vanjskim vratima drvenim pokretnim mostom koji se diže lancima, te zatvara gradska vrata. Najmasivnija kula u sklopu gradskih zidina je tvrđava Minčeta. Podignuta je na najvišoj točki Dubrovnika. Na početku mala četverokutna građevina svoj konačni oblik dobiva 1464. godine. Ime je dobila po obitelji Menčetić, na čijem je zemljištu izgrađena, a gradili su je Ničifor Ranjina, kasnije Bartolomeo Michelozzo i na kraju Juraj Dalmatinac, koji dodaje dekorativno gotičko krunište. S tvrđave Minčeta pruža se jedan od najljepših pogleda na grad. Tvrđava Bokar kazamatna je utvrda na hridinama. Obzirom da jedan njen dio leži na odvojenoj hridi, napravljeni su svodovi ispod kojih prolazi more. Glavni zadatak ove utvrde je bio obrana jarka i mosta na Pilama. Tvrđava Lovrijenac jedina je tvrđava koja nije u sklopu gradskih zidina, a sagrađena je u svrhu obrane grada od opasnosti s kopna i mora. Svojom povijesnom jezgrom Dubrovnik je kroz stoljeća sačuvao karakter jedinstvene urbane cjeline definirane gradskim zidinama, koja ima značajno mjesto u povijesti graditeljstva. Neprekinuti tijek zidina, dug 1940 metara, okružuje grad. Glavni zid je prema kopnenoj strani širok između 4 i 6 metara, dok je prema moru nešto uži, 1,5 do 3 metra. Visina zidova na pojedinim mjestima iznosi i do 25 metara. Gradske zidine nekad su bile simbol moćnog obrambenog sustava, a danas predstavljaju unikatno gotičko renesansno zdanje i jedinstvenu kulturno-povijesnu baštinu grada Dubrovnika. Nekada obrambene utvrde, a danas turistička atrakcija grada. Dubrovačke zidine pričaju svoju priču, a godišnje preko njih prođe preko 800.000 posjetitelja iz cijelog svijeta.
Prema tradiciji 3. veljače još od davne 972. godine Dubrovčani slave Svetog Vlaha kao svog zaštitnika. Štovanje Svetog Vlaha u Dubrovniku povezuje se s njegovom pomoći gradu tijekom letačkog napada. Od 2009. dubrovačko je slavljenje Svetog Vlaha upisano na listu UNESCO-ve nematerijalne kulturne baštine čovječanstva.